Javorom čudan čoban, čudne ovce, čudno siri, zamamljuje, primamljuje, divere, travere, ljubodere, kalopere, neder, meder, neder, meder, sjeti vezi rode moj. Der meder, neder, meder, sjeti vezi rode moja. Po njom bile vince pile, jedna drugoj nazdravljale, naber meni, naber tebi, i dva struka kalopera, koj me nosi, koj zanosi, pred javor, za javor, sjeti vezi rode moja. Kalopere, neder, meder, neder, meder, sjeti vezi rode moj. Na njem bile vince pile, jedna drugoj nazdravljale, naber meni, naber tebi, i dva tuka kalopera, koj me nosi, koj zanosi, pred javor, za javor, sjeti vezi rode moj. Naber tebi,
se iskreno nadam da će večerašnje druženje biti poticaj za sve vas, dragi gosti, da nam se pridružite i naredne godine. I naravno, evo, za neke od vas koji ste tu tek sada onako pasivni promatrači, da se bolje upoznate sa bogatstvom ljudi, evo, odnosno folklornih društava, odnosno njihovih krajeva iz kojih nas stižu, pa evo, možda čak i sljedeće godine da im se pridružite na pozornici. Evo, za sami početak bi pozdravila ovdje predstavnike vlasti koji su tu sa nama. Tu nam je predsjednica federacije, gospođa Borjana Krišto. Večeri se stigao i livenski načelnik, gospodin Luka Čelan. Nećemo zaboraviti ni naše drage goste, između ostalih tu je dogradonačelnik grada Knina, gospodin Tomislav Vrdoljak. Večerašnja smotra nam je prilika, evo, da svako društvo istakne svoje kvalitete, na određeni način predstavi specifičnost svoga kraja. Ukratko svim prisutnima pokaže kako su to pjevali, plesali, tugovali i ljubovali naši preci. Oni su zaduženi za večerašnju zabavu, a to su Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Podinarje Lištani, zatim Hrvatsko kulturno društvo Napredak, stižu nam iz Kupresa, zatim Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Dinara Livno. E sad molim jedan posebni pljesak za naše drage goste. Oni stižu iz Knina, riječ je o Hrvatskom kulturnom društvu Napredak. Iz susjedne Hrvatske nam stiže kulturno društvo Brnaze iz Sinja. Tu nam je i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Dinara, riječ je o ogranku Ljubunčić. Te Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Kralj Tomislav iz susjednog nam Tomislavgrada. Nešto više naravno o samom društvu, njihovu povijest čućete kasnije prilikom njihovog predstavljanja. Kao domaćin ove župe pozdravljam sve vas ovdje nazočne. Dobrodošli u Lištane gdje se može doista i lijepo osjećati. Imao sam radost, danas doista pomladio sam se među dvojicom mladih svećenika sa punom crkvom prekrasnih narodnih nošnji. Pjevali smo svetu misu i zazivali blagoslov na sve one koji goje, kojima je stalo do onih vrednota koje čine identitet jednoga naroda. Ljepota je to. U narodnim nošnjama, u običajima, u pjesmama, u igrama, u svemu onom što čini jedan narod tim upravo narodom. Spomenuo sam to i u crkvi. Ima krajeva u našoj Bosni i Hercegovini gdje se to potpuno iskorijenilo. Čuvajte to vi tamo gdje to možete, osobito u onim krajevima u kojima se to pokušalo uništiti, iskorijeniti, zbrisati, da to više ne postoji. Neka ostaju uvijek one žile, oni panjevi iz kojih će se roditi mladice, iz kojih će ponovno nastati život, koji će ponovno donositi plod, plod onoga što očekuje jedan narod, jedna skupina koja treba gojiti te vrednote. Zato mi je drago danas da mogu pozdraviti svijet iz tolikih krajeva, iz susjedne nam Hrvatske. Dobro nam došli, lijepo se osjećali, dajte od sebe iz srca ono što ste u srcima donijeli, da tu ljepotu možemo i mi ovdje osjetiti i u njoj uživati. Nakon velečasnog Don Adolfa pozivam evo i predsjednika Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Podinarje iz Lištana, gospodina Matu Rimca. Dragi gosti, dragi prijatelji, ja bih samo ukratko, ja vam sve želim najbolje da se osjećate kao u svojoj kući i da bude sve u redu. Dobro došli i šta bi još htio reći? Ja bih pozvao sada ukratko gospođu predsjednicu
da otvori ovu smotru. Poštovani načelniče općine Livno, poštovani dogradonačelniče grada Knina, poštovani predsjedniče Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Podinarje, poštovani svi članovi kulturno-umjetničkih društava evo s prostora Livna, okolice, a i s prostora Republike Hrvatske, poštovani župniče, župe Lištani, uvaženi gosti, dame i gospodo. Evo sve vas skupa srdačno i toplo pozdravljam i želim ovdje na početku izraziti moje veliko zadovoljstvo da sam ovdje zajedno s vama na ovoj drugoj smotri folklora pod nazivom Stara škrinja je otvorena. I raduje me, rekla sam, da je ovo druga. Ja vjerujem da će ova druga prerasti u jednu lijepu tradiciju u budućnosti. Ova smotra po svojoj organizaciji i po ovom sadržaju što vidimo danas doista je pravi način pokazati šta ima Livno i šta imaju Livnjaci. Zapravo ovo je pravi prikaz ljepote i bogatstva, naše tradicijske nošnje, naših običaja, naših vrijednosti, zapravo naših etnoloških, kulturnih i svakih drugih vrijednosti. Zato još jednom želim pozdraviti predsjednika organizacijskog odbora i kulturno-umjetničko društvo, i sve vas nazočne, i sve one koji su na bilo koji način doprinijeli da se ovo uspješno organizira. I naravno, svi vi koji ste svojim dolaskom pokazali da želite na ovakav način i kroz ove vidove i kroz ovakvu manifestaciju sačuvati svoj kulturno-povijesni identitet. Znam da danas nije vrijeme govora. I ja sa željom čekam da počne službeni dio ovog programa. Zato, poštovani i dragi prijatelji, sve vas još jednom pozdravljam. I u duhu svih ovih riječi, ja drugu smotru folklora pod nazivom Stara škrinja je otvorena i službeno proglašavam otvorenom sa željom da provedete ugodne trenutke, da se lijepo zabavite i da budete ponosni na ovu našu tradiciju i na ovaj događaj. Još jednom lijepi pozdrav i svako vam dobro. Eto, čuli ste što nam je to kazala predsjednica federacije, gospođa Borjana Krišto. Vrijeme je za ono najzanimljivije. Za glazbu, ples, druženje, ako bude koja pogreška, ja se nadam evo da nećete primijetiti, jer vjerujem da su zaista članovi kulturno-umjetničkih društava pravi maheri u onome što rade. Pa idemo sa onim službenim dijelom, svaka životna faza, svaki događaj i značajna promjena u životu, počevši od djetinjstva preko djevojaštva, doba zaruka i udaje. Zatim mladovanja poslije svadbe, sve se to često može očitovati u narodnom ruhu. Narodno blago neiscrpiva je riznica koju tek treba otkrivati, upoznavati i shvatiti naravno vrijednosti što ih ono u sebi krije. Stoga je, cijenjeni posjetitelji, vrijeme za upoznavanje, a u nastavku vas vodimo kroz glazbu, pjesmu i ples. Slijedi predstavljanje kulturno-umjetničkih društava. Ko će prvi nego Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Podinarje iz Lištana, koji će evo pjesmom, plesom, ovako lijepim nošnjama i otvoriti ovu našu večerašnju svečanost. Društvo je osnovano 2007. i od tada pa sve do danas imalo je veliki niz zapaženih nastupa, što po Bosni i Hercegovini, što po Republici Hrvatskoj. Oni se naime mogu pohvaliti da su sa ekipom federalne televizije čak snimili i emisiju o običajima našega kraja, te pjesmu svima vama poznatu Dika z Dinare. Večeras će se predstaviti sa ženskom i muškom gangom i bečarcem, te izvornim kolom, vrtikolom, te podinarskim kolom. Evo, molimo naše domaćine da nam se pridruže na pozornice, evo sve vas da ih ohrabrite jednim velikim pljeskom. Dakle, kao što smo čuli, do sada
da ste svi ovdje pozdravljeni, a mi ćemo vas pozdraviti u ime Hrvatskog kulturnog društva Podinarje sa autohtono arhajiško izvornim pjesmama koje se pjevale u ovom Podinarju, mislim na čitav dinarski kraj. A to su doista iskonske pjesme, Nazdravice i Ustresanje. I još jedan put, na dobre nam došli dragi gosti, naša srca su puna radosti. Sad ćemo Nazdravicom vas pozdraviti i poželiti ugodan boravak i lijepu zabavu. Oj čašice naša napojni ice, živjeli nam ovdje svire, nebom. A šta sad? A sad ovaj vrljak u moj grljak. Živjeli! O javore, moja vore, blago tebi blizo gore, oj. Moja vore, moja vore, blago tebi blizo gore, hajde se jodavo idemo, oj. Mila moja,
ko ti da ne prsten moj, Ivo moj, prsten moj, Ivo, Ivo, prsten moj. Dao mi ga ćaća tvoj, Ivo moj, ćaća tvoj, Ivo, Ivo, ćaća tvoj. Thank you.
ste, dragi naši gosti, što su nam to iz svoje škrinje izvukli domaćini. A nakon Lištana selimo se do Kupresa. Riječ je o Hrvatsko kulturno-umjetničkom društvu Napredak iz Kupresa, koje djeluje preko 100 godina. Podružnica Kupres radi u više sekcija, riječ je o glazbenoj školi Don Dragutin Alupović, zatim tamburaški sastav, folklorne i plesne sekcije kulturno-umjetničkog društva Stožer, te mješoviti zbor Kraljica Katarina. Večeras vam se predstavljaju kupreškim običajima, plesom, pjesmom i običajem vlačilja kadulje. Molim vas, evo da ih pozdravite jednim velikim pljeskom.
majka, ona baba. E sada oni meni više ne ogovaraju, ode se jako čapa za njega. Joj, samo ne znam s kim ću. E, ovu crnu. E, ovo, ne znači. Neć, to ti je čer. Ona je naučila da mi ga otmi. Neće, ti ga otjeti mamu. Ma, oće, oteće mi ga. Neće. Oće. Mamu ti stranu. A ne znam koju ću. Ne znam. Evo ova. Ne znam. Evo, evo. A ova mi ga nešto crna gleda. Pa ne znam. Ja mi ga neću. Neću. Neću ja nju. A. Evo, promjerio. Evo. A znate šta sam ja vidjela? Vidjela sam kako mu jedna šareti. Sve ga zove, mami ga, dođ sit kod mene. Ajde, drugo dadi. Kazat ću te strini.
Naše drage kuprešake, kako su nam sve to lijepo priredili i staro i mlado večeras pjeva i pleše. A evo, u narednim minutama će vam se predstaviti Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Dinara. Folklorna sekcija dijeli je u sastavu Kulturno-umjetničkog društva Dinara iz Livna, počela je s radom u listopadu 2007. Sekcija njeguje tradicionalne pjesme i plesove hrvatskog naroda, a namjera joj je prije svega očuvati izvornu kulturu i baštinu livanjskog kraja. Oni se zaista mogu pohvaliti sa puno nastupa, zapaženu suradnju i gostovanja imali su u Otoku kod Sinja, zatim Tijarici, Zagrebu, gdje su se predstavili u izvornoj narodnoj nošnji i s kolima livanjskog, gradskog i seoskog puka. Između ostalog, evo što to sve se nalazi na njihovom repertuaru, u njihovoj škrinji, je pjesma Livanjka sam i Livadica, te kola Ivanić i Polka. Izvolite. Livadica, polka,
ste i čuli kako nam to radi Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Dinara Livno. A u nastavku nešto potpuno drugačije. Molim vas, evo, prije nego što izađu na pozornicu, da ih lijepo pozdravite. Oni su naši dragi gosti iz Knina. Riječ je o Hrvatskom kulturnom društvu Napredak. Osnovani su 2003. godine, čuvaju izvorne običaje Hrvata iz BiH, iz Knina i okolice. Nastupili su, kažu, u Šibeniku, u Uskoplju, te u Sisku. Naravno, ima tu dosta nastupa, imamo malo vremena pa se idemo posvetiti pjesmi i plesu. Večera se predstavljaju sa muškim i ženskim napjevavanjem, te kninsko i dinarsko kolo. Dođi, dragi, večera sam sama, nema na ne sjedit ćeš u zame. Ohoj, ohoj, brate moj, do tarice da ti nije dođe.
Idemo, momci, upravo. Nakon Knina ostajemo i dalje u susjednoj nam Hrvatskoj. Idemo malo do Sinja da vidimo što nam to radi kulturno društvo Brnaze iz Sinja. Osnovani su 1976. Kažu njeguju izvorni folklor cetinskog kraja, kao i pjesme i plesove ostalih krajeva Hrvatske. Sudionici su velikoga broja smotri u Hrvatskoj i u inozemstvu, kažu Grčka, Italija, Njemačka, Mađarska, Slovenija te Češka. Broj je preko 90 članova, a večeras vam se predstavljaju sa Sinjskim kolom. Kolo je naime njemo, to jest bez glazbene pratnje, u kojem je prikazan mali dio kulturne baštine grada Sinja i Cetinske krajine. U kolu se piva i muška i ženska rera. Pa evo, posjetite, odnosno pozdravite naše drage goste, kulturno društvo Brnaze iz Sinja. Thank you.
Nadam se da ste se nagledali i nauživali svega ovoga što su nam pripremili naši dragi gosti iz Sinja. A mi se ponovno selimo u ove naše krajeve. Vrijeme je za Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Dinara, ogranak Ljubunčić. Ima tu svega pomalo, evo molim ih odmah da krenu prema pozornici. Djeluju od 1911. godine. Iste godine su nastupili na otvaranju osnovne škole u Ljubunčiću. Sljedeće godine društvo slavi 100 godina rada u prekidima. Od 1996. do danas imali su oko 100 nastupa. Snimili su dvije audio kazete i jedan CD. Od mnogobrojnih nastupa izdvajamo Noć Ganga i Bečarca u dvorani Vatroslav Lisinski, zatim Međunarodna smotra folklora u Krakovu, Lijepom našom u Posušju, Metkoviću, Neumu i Zagrebu. Također su svoj rad zabilježili i na filmskom platnu. Sudjelovali su naime u filmu Konjanik, a večeras vam se predstavljaju prvo sa pjesmom Ovce čuva Marica te Četiri Bečarca i pjesmom Kad zapivam niz Livanjsku stranu. Kozarska. Ovčarska jedna. Draga, dragog doziva.
nizli vojsku stranu. Poznat ćeš me, mala, po pivanju, mala, po pivanju. Poznaj, mala, poznaj, grlo. Veselo, dobro, let je vatra za sve.
Društva da nam se lijepo pripreme, jer će evo uskoro doći na pozornicu, uručit će im se zahvalnice, evo što su bili sudionici ove naše druge smotre folklora, naziva Stara je škrinja otvorena. Sve to u organizaciji Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Podinarje. Dok nam se članovi folklornih sekcija kulturno-umjetničkih društava pripreme, mi se idemo prisjetiti naših sponzora, naravno onih koji su nam omogućili da večeras sve to ovako lijepo izgleda. Ivanović DOO, zatim Gprom Livno Kelić Beton, Kafe Bar kod Bisera, Cvjećara Bačak, Cvjećara Pavić, zatim Cvjećara Mamić, Tiskara List, AC Krže, Tvrtka Rimc, Jako Vandabak, zatim samostalna trgovačka radnja Lovrić Robo, Lištanac DOO, zatim župni ured Lištani, Pečenjara Jurić te Šumarija Livno. Tu su naravno i naši medijski pokrovitelji koje nismo zaboravili, riječ je o radiji postaju Livno, zatim Radio Studio N te Kupreški radio. Evo molim jedan pljesak za sve njih ako niste umorni, ja se nadam da ne. Jeste spremni? Evo, pozivam i predsjednika Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Podinarje, gospodina Matu Rimca, da nam se pridruži na pozornici, kao i evo članove kulturno-umjetničkih društava. Svi ste dobro došli, izvolite, pridružite nam se ovdje, vrijeme je da vam se zahvalimo što ste nam se pridružili na večerašnjoj smotri. Hrvatsko kulturno društvo Napredak iz Kupre Sela, imamo možda tu negdje predsjednika, hoće nam se pridružiti na pozornici, brzo. Evo, gospodin Mate Rimac će Kupresu, odnosno predstavnici Kupresa, uručiti zahvalnicu, što nam je večeras ovdje bila. Evo, gospođica je, gospođa tu. Zatim pozivam predsjednika Hrvatskog kulturnog društva Dinara Livno, odnosno evo gospodina Matu Rimca, da članovima, odnosno predsjedniku, uruči zahvalnicu. Ja se nadam da nam je tu i gospodin ispred Hrvatskog kulturnog društva Napredak Knin. Izvolite. Idemo dalje, slušali ste, odnosno vidjeli ste što nam to sve nudi, odnosno što nam sve to se nalazi u škrinji u Sinju. Riječ je o kulturnom društvu Brnaze Sinj. Evo na samom koncu, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Dinara, posljednji su nam se predstavili, Ogranak Ljubunčić. I evo toliko, dragi naši. Ja se nadam da nećete ostaviti vaše škrinje, da ih nećete zatvoriti, nego da ćete uživati u svemu onome što nam nudi narodno blago. Lijepo vas pozdravljam i zahvaljujem što ste evo došli večeras, što ste uveličali našu drugu smotru folklora. I nadam se da vam je sve bilo lijepo, da ste uživali i da ćete nam se naravno pridružiti i sljedeće godine. Laka vam noć i ugodan ostatak večeri.